Željka Sopića u kadru trenera koji je bio u Zagrebu i u nedjelju izgubila je Rijeka u tom velikom derbiju protiv Dinama. U zadnjim trenucima Fran Brodić je odlučio taj derbi, no Rijeka je izgledala dosta dobro nakon 6 uzastopnih pobjeda. Rijeka je izgubila i sada jednostavno za njih nema danas, kako je Željko Sopić i sam rekao, druge opcije osim pobjede. Što se tiče Rudeša, kod njih je druga situacija. Oni su na posljednjem mjestu u Supersport HNL-a i zaista jako teško je zaočekivati da se mogu izvući iz te teške situacije, ali ovaj gospodin u vašem kadru, Davor Mladina, ima se također danas čemu nadati. Iskoristit ću onu floskulu, kup je posebno natjecanje i zaista jest, u kupu se vrlo često događaju iznenađenja, a Rudeš se danas svakako protiv Rijeke nada jednom takvom. Zanimljiv modni izričaj Davora Mladine, ništa novo za njega. Što se tiče osmine finala, spomenuo sam tu pobjedu Rudeša protiv Slaven Belupa od 3-1. Rijeka je slavila protiv Cibalije u osmini finala, prije toga u šesnestini Rudeš je slavio na uvijek teškom i neugodnom gostovanju protiv Kroacije i Zmijavaca 1-0, dok je Rijeka deklasirala Libertas 0-9. Izlaze igrači na teren, jasno navijačka podrška domaćinima. Rudeš Boys uvijek spremni, vraćaju se i oni na svoju tribinu oblaženog Alojzija Stepinca i također su sasvim sigurno vrlo nabrijani u oči današnje utakmice. Rudešu ova utakmica može apsolutno promijeniti sezonu, ne što se tiče lige jasno, ali veliki, ogroman korak bi bio za njih eventualni prolazak u polufinale, pogotovo protiv prve momčadi Hrvatske trenutno, i bilo bi to jedno veliko iznenađenje, ali svakako puno toga se pita Rijeku. Možemo na postave što se tiče Rudeša, kod njih je ovakva situacija, Marković kreće na golu, Šehić, Mrčela, Pavlović, Karačić, zadnja linija, Vukmanović, Pasariček, zadnji veznik, Grezda i Latković na krilima, Ćorić ispred veznih i Špeljak kao najistureniji. Sudačka postava današnje utakmice, Duje Strukan, glavni sudac, Bojan Zobenica, Alen Jakšić i Mario Zebec kao četvrti sudac. Njima također danas želimo svu sreću. Sastav Rijeke, Željko Sopić odlučio se za ovih početnih 11, imao je problema s ozljedama, uspio je to nekako zakrpati. Zlomislić kreće na vratima, Goda, Dilaver, Galešić, Veiga u zadnjoj liniji, Banda, Hođa, Ivanović zanimljivo na krilu, Grgić desno, Fruk ispred veznik i Marić kao najistureniji prema naprijed. Nemoj biti samo dio navijačke statistike. Iskoristi priliku, složi svoj listić i odigraj uživo na Supersport HR. Igraj i gledaj Supersport Hrvatski nogometni kup uživo. Što se tiče Rudeša, ono što njih treba veseliti je da su prošlo kolo zabili pogodak protiv Istre, preciznije zabio ga je Fran Karačić, povremeni reprezentativac Australije, jedna odlična akcija i na kraju realizacija. Taj pogodak sasvim sigurno puno znači Rudešu, jer prije toga zabili su, pazite sada, 1. listopada i to baš protiv Rijeke u porazu ligaškom od 2-1. Izgubili su baš istim rezultatom kao i protiv Istre. U Supersport HNL-u pobjede još ove sezone nemaju, ali u kupu imaju dvije i kao što sam rekao, spomenut ću, napomenuti još jednom, dakle na ovom stadionu su slavili protiv Slaven Belupa. Srbljinović je u toj utakmici zabio jedan spektakularan pogodak praktički sa svoje polovice, ali danas Srbljinovića nema zbog ozljede aduktora. On danas neće nastupiti u oči utakmice, rekao nam je kako mu je jako žao i kako se nada da će biti spreman barem za Goricu u ligi nakon ove utakmice. Kod Rijeke nema Pašalića koji je ozlijeđen, Pjaca je dakle na klupi, a nema niti Jankovića koji je također pod ozljedom. Vidjeli ste da je Željko Sopić napravio neke promjene u odnosu na Dinamo, pogotovo u obrani, ali svega ćemo se jasno dotaknuti tijekom ovog prijenosa. Počela je utakmica, lopta je kod Rijeke. Duga prema naprijed, prema Grgiću, vraćeno od traga, tu je Hođa kao osigurač, Banda je krenuo danas od prve minute, Grezda pa Pasariček, još jednom Grezda,
Grgić u borbi za loptu i Grgić mu je uzeo Veiga, pa vraćeno skroz od traga i kreće napad Rijeke. Galešić, pa onda do svojeg kolege Dilavera u obrani daje loptu, još jednom Galešić. Rudeš neće srljati, jasno, ne idu pressing igrači Rudeša, mirno stoje na svojoj polovici i čekaju eventualno neku pogrešku Riječana. Grgić, Banda, dobra ideja Bande, međutim uspjeli su to presjeći domaćini. Karačić je na kraju zadnji igrao loptom, baš strijelac tog pogotka protiv Istre. Imao je Rudeš u toj utakmici igrača više, nisu uspjeli izdržati, individualna kvaliteta Ante Ercega je presudila i na kraju je Istra slavila preokretom od 2-1, ali jasno, taj pogodak je jedna svjetla točka i potpuno će biti drugačije na ovom terenu. Željko Sopić je sam rekao u oči ove utakmice kako je svjestan i zna što čeka njegov momčad na ovoj utakmici, pogotovo u kupu, i da se nada kako neće biti iznenađenja i jedino što za njega dolazi u obzir je pobjeda. Lopta prema Grgiću, poslao je Marić, ipak dvojica su pored njega. Opet očišćena lopta. Ide skroz na drugu polovicu. Kreće još jednom Rijeka. Jasno, ono što se može očekivati je da će Rijeka imati posjed i biti dominantna. Lopta prema Grgiću. Grgić u srce kaznenog prostora i na kraju bit će udarac iz kuta. Očistio je to tamo, čini mi se, Pasariček. Gledamo još jednom. Ubačaj Grgića. Šehić je to bio, ne Pasariček. Ono što je najvažnije je da Rijeka ima udarac iz kuta. Treća minuta. Banda to izvodi. Banda ide dobar ubačaj, međutim i to je očišćeno. Biće out za Riječane. Grgić, Marić, pa onda Grgić. Grgić, dvojica su pored njega, pa da Grgić nema prekršaja, pa Pasariček šalje loptu naprijed. Špeljak trči vrlo brzo, jako brz Karlo Špeljak. Zanimljivo da je danas krenuo od prve minute i to na poziciji špice. Duše, znao je vrlo često igrati na poziciji špice, ali na krilnim pozicijama. Primjerice u Šibeniku prošle sezone. I na kraju nije uspio pomoći što se tiče ostanka u ligi. Ivanović, a onda Marić. Banda mu je na povratnoj, ipak ide lopta do Fruka. Još jednom otklonjena opasnost, ali nastavlja Rijeka s pritiskom. Sada će biti zaustavljena igra jer je Toni Fruk završio na travnjaku. Vidjet ćemo još jednom što se tu točno dogodilo. Latković je odgurnuo Fruka, ali sve je u redu sa veznim igračem Rijeke. Evo još jednom u kadru Davora Mladine, čovjeka koji je i uveo Rudeš u Supersport HNL, koji je s njima nizao zaista fantastične rezultate u drugom rangu hrvatskog nogometa. Bio prvo plasiran, igrali su na ovom terenu i dvije godine su bili neporaženi. Ali u Supersport HNL-u potpuno je drugačija situacija. Željko Sopić lovi sa Rijekom sedmi naslov hrvatskog nogometnog kupa za ovaj klub. Jasno, ambicije su uvijek najviše moguće i u kupu i u ligi. Za sada dosta dobro guraju na oba fronta. Vidjet ćemo kako će za njih završiti ova sezona. Ima se još jako puno za igrati. Napeto je svakako i u prvenstvu i u kupu. Veiga ide 1-1 protiv svojeg čuvara. Pada Veiga, međutim bit će lopta za domaćine. Prošlo je 5 minuta na ovom samom početku utakmice. Rijeka je ta koja dominira, koja ima loptu. Međutim, za sada i dalje bez prave neke velike prilike, ali i dalje smo u vrlo ranoj fazi susreta. Marković je kod lopte. Druga lopta!
Malo glavometa u sredini terena, pa onda Ćorić. Ćorić za Latkovića. Latković ima priliku za udarac. Latković hvata loptu u ruke Zlomislić. Evo prve prilike Rudeša, a evo i najbolje prilike do sada na susretu. Dobar udarac, međutim uhvatio loptu u ruke Zlomislić bez većih poteškoća. Veiga. Banda. Vraćena lopta u zadnju liniju. Prišao je Hođa skroz do stopera. Di Laver. Goda. Goda prema naprijed. Tamo je Marić. Vraćeno do Fruka. Fruk pa opet Goda. Goda je sada u prilici. Međutim, ispred njega je obrambeni igrač Rudeša i to je očišćeno. Tu je sada Ćorić. Nije još očišćeno, ali dobro Rudeš sada izlazi iz te opasne situacije. Grezda, odmah su dvojica na njemu. Vrlo dobro čuvan Grezda na ovom početku utakmice. Ne ostavljaju mu gotovo ništa prostora igrači Rijeke. Grgić hita naprijed, opet se ide preko desne strane. Grgić na prvu vratnicu. Marić i to je obrana Markovića. Vrlo aktivan Grgić na ovom početku utakmice. Gotovo sve situacije do sada su išle preko njega i sada prva opasnija situacija pred golom Rudeša i prva odbitnija intervencija Markovića. Banda ubacuje u kazneni prostor, još jednom je to očišćeno, pa Grgić puca i ovo je očišćeno. Hita Špeljak naprijed, ispred njega je Di Laver. Znamo da je Špeljak vrlo brz, Di Laver ipak iskusan i uspio se zagraditi. Goda, sada pressing Rudeša, Goda je pao i to je prekršaj. Banda. Hođa. Di Laver. Goda. Prilazi mu Fruk. Ipak je lopta izašla izvan granice igrališta. Latković očito smatra da je trebala lopta biti za njegovu momčad, ali neće biti. Ćorić. Pasariček. Pasariček. Dobra lopta prema naprijed, prema Karačiću. Na kraju oduzeto, traži se Fruk, Fruk pada i ovo je prekršaj, nije se niti žalio Pavlović, sve je jasno. Što se tiče međusobnih susreta Rudeša i Rijeke, ove sezone Rijeka je slavila protiv Rudeša 3 puta, 3-0 i 4-0 na Rujevici kod kuće i 2-1 u Krančevićevoj ulici. 3 pobjede. Ukupno ova dva kluba su se sastala 13 puta, a Rijeka ima čak 11 pobjeda. To jest 12, jednom je završilo nerešeno. Fruk, lopta prema naprijed, međutim ništa od toga, malo prejako dodavanje, izašla je lopta još jednom izvan granice igrališta. Vrlo opasan igrač Toni Fruk, ima iskustva i na ovakvim, mogu slobodno reći, drugoligaškim terenima. Ovdje je Rudeš igrao drugi rang, pa se mogu tako izraziti. Fruk je fantastično igrao nekoć u Dubravi Tim Kabel, gdje je zabijao fantastične pogotke i baš ga je to lansiralo dalje u više lige. 10 minuta iza nas, 0-0, Rudeš Rijeka, vidjeli smo dvije ozbiljnije prilike, po jednu sa svake strane. Udarac Latkovića i obranu Zlomislića i udarac Marića i obranu Markovića. Grezda, otvara se sada prostor za Rudeš na lijevoj strani, tu je Karačić. Karačić je došao iz obrane, Karačić, Ćorić mu je iza leđa, Banda ispred njega, pa opet Latković. Latković ovo propušta za Špeljaka, Špeljak je došao do te lopte. Špeljak.
Dignuta lopta u kazneni prostor, opasno je, ipak dosta je tu igrača u bijelim dresovima. I ovo je prekršaj. Nastavljena je igra. Lopta je kod Dilavera. Galešić. Hođa mu se nudi u sredini. Nema danas, kažem, Jankovića u veznom redu. Nema niti Pašalića, ali ima zaista širok roster, široku klupu. Željko Sopić i ovi igrači također su puno puta igrali zajedno. Ivanović za Marića. Marić puca još jednom, brani Marković. Mirko Marić zabio je na Maksimiru protiv Dinama u tom spomenutom derbiju koji se igrao prije tri dana. Međutim, poništen mu je pogodak opravdano zbog zaleđa. Igrač koji je bio i prvi strijelac HNL-a prije nekoliko godina. Hođa, pa onda Ivanović. Goda. Goda, Latković ispred njega. Goda diže loptu na drugu vratnicu. Tamo je Grgić, ipak je to zaustavljeno. Nije lopta uspjela doći do Grgića. Grezda. Pritišće sada Grgić, međutim jako lijepo ovo rješava Rudeš. Pasariček, lijep izlazak domaćina. Ćorić. Pasariček, Pasariček vanjskom. Možemo reći Modrićevski, ali ipak malo prejako. Tražio je Špeljaka naprijed, Pasariček. Banda. Dilaver. Još jednom lopta izvan granice igrališta. Lopta za Rudeš. Latković. Ostavlja prsima od traga, pa vraćeno skroz do Markovića. Marković ide na ispucavanje. Pasariček, Pasariček pada, zadobio očito neki udarac. I sada će biti zaustavljena igra. Sudac Duje Strukan dosudio je prekršaj. Pasariček, igrač koji itekako ima iskustva. U Supersport HNL-u Standardan igrao na ovom terenu također za Rudeš u toj sezoni kad su ušli u Supersport HNL, ali igrač zanimljiv po tome što je prošao, to jest nosio dres i Hajduka i Dinama, najvećih hrvatskih rivala. Naravno u mladim kategorijama kad je igrao i za mladu hrvatsku reprezentaciju. Mogu reći ono što je ključno bilo za Rudeš vjerojatno u ovakvoj utakmici je da izdrži taj početni pritisak, da se dobro postavi i da ne dozvoli Rijeci da dođe do nekakvog brzog zgoditka, jer bi onda utakmica odmah otišla na mlin Riječana i Rudeš je uspio limitirati Riječane na praktički samo jednu priliku ovih prvih nepunih 15 minuta. I za sada dosta dobro to izgleda iz perspektive domaćina. Rijeka i dalje ima posjed, pokušava nešto napraviti prema naprijed, ali dobro su zatvoreni igrači Željka Sopića. Lopta za Rudeš. U tom njihovom zadnjem okršaju na Rujevici završilo je 3-0 za Rijeku, ali imao je Rudeš jednu veliku priliku preko Topića, još kod rezultata 1-0. Obranio je Labrović, danas Labrovića nema na golu, ali nema ni Topića. Prolazi Šekić i to je prekršaj. Prekršaj je za Rudeš, bit će to slobodan udarac, Ivanović je krivac. Sve čisto. Slobodan udarac za domaćine.
Željko Sopić, za njega je vjerojatno ovo i emotivan dolazak na ovaj teren, na ovaj stadion. Vodio je Rudeš u sezoni 14-15 kad su osvojili četvrto mjesto u drugoj KNL za Intera, Sesveta i Gorice. Ćorić izvodi prekid. Ubačaj Ćorića na drugu vratnicu, dosta jak. Tu je Karačić, na kraju bit će udarac iz kuta za Rudeš. Ušli smo u 17. minutu. Rudeš pokušava nešto napraviti iz prekida. Gledamo još jednom taj ubačaj. Bilo je to dosta jako, ali dobro zamišljeno prema Karačiću, koji je trebao tu loptu proslijediti vjerojatno u 5 metara u gužvu. Međutim, nije uspio, bio je dobro zatvoren. Što se tiče udaraca iz kuta, za sada smo ih vidjeli 3-2-1 u tom segmentu igre za Rijeku. Ubačaj na prvu vratnicu, neugodno, ali ipak uspjela je otkloniti opasnost riječka obrana i još jednom je prekršaj izborio Grgić. Slobodan udarac sada za goste. Nema danas Pašalića, svakako otegotna okolnost. Grgić je dakle na krilu, nema niti Pjace, tu dužnost, to jest Pjaca je na klupi, ali nema ga u prvih 11, tu dužnost obavlja Ivanović, koji je vrlo polivalentan i bez obzira što uglavnom igra napadača, ima iskustva i na krilu. A što sada radi Fruk? Prolazi dvojicu, na kraju ipak uspjeli su ga zaustaviti igrači u plavim dresovima, pa onda je tu Grezda, na kraju prekršaj za Rudeš. Vidjet ćemo tu situaciju još jednom. Grezda je završio na travnjaku. Grezda, koji je, mogu slobodno reći, veliko pojačanje za Rudeš, došao iz albanskog Partizanija. Jasno, ima i tekako iskustva u Supersport KNL, u hrvatskom nogometu općenito. Nosio dres Lokomotive, Osijeka i Šibenika. Gledamo još jednom ovu situaciju. Vega je tu bio i da, čini se da je zapravo Grezda krivo stao nakon tog prekršaja. Nadamo se samo da se nije teže ozlijedio. Mladina, jasno, vrlo aktivan u svoju trenersku liniju, konstantno u komunikaciji sa svojim igračima. Gledamo još jednom. Da, ovo je baš bilo neugodno. Napustio je Grezda travnjak. Nadamo se na kratko, a ne na duže vrijeme. Baš je nezgodno stao. Izvrnuo stopalo, međutim, čini se da će sve biti u redu s njim. Pasariček. Karačić. Lopta prema Grgiću, ipak opet Ćorić dolazi do posjeda, pa onda lopta prema Grezdi, vratio se Grezda, sve u redu s njim. Ante Ćorić, također kao i Eros Grezda, novi igrač u dresu Rudeša, ne treba ga posebno predstavljati. Njegove zlatne dane igrao je u Dinamu i onda otišao u inozemstvo, međutim nije se baš najbolje snašao i vratio se u hrvatski nogomet. Aut je za Riječane. Pada Marić, nema prekršaja, lopta za Ćorića. Banda ispred njega, Grgić. Grgić vrlo dobar i defenzivno i ofenzivno danas, barem za sada. Vrlo aktivan, konstantno kod lopte. Ometa igrače Rudeša i u napadu i u obrani. Ima ga zaista po toj cijeloj desnoj strani. Vega, pa onda Grgić, Banda. Banda ubačaj u kazneni prostor i opet ništa od toga. Dosta dobro funkcionira taj blok Rudeša ovih prvih 20 minuta. Ne dopuštaju baš puno udaraca Rijeci. A znamo koliko je Rijeka opasna, pogotovo što se tiče pucanja s distance. Zaista konstantno pokušavaju
pucati prema protivničkim vratima. Danas vrlo dobro su zatvoreni i vezni igrači i krila i Majić koji je u napadu, iako je imao tu jednu priliku, ali Marković ga je uspio zaustaviti, a vidjeli ste i prije ove šanse, prije ove akcije. Kratko tribinu Blaženog Alojzija Stepinca koja je puna. Grezda, pa onda Ćorić, Karačić i Zaleđe. 22. minuta, Zaleđe Rudeša, gledamo još jednom tu situaciju. Karačić je taj koji je primio loptu. Ovdje danas vara nema. Dilaver. Prišao mu je Bandano, pokazuje mi Dilaver da ipak ode naprijed. Ivanović, Ivanović hita, prošao je svojeg čuvara i dalje Ivanović, nudi mu se Fruk na povratnoj lopti, ide ipak na ubačaj, no to je blokirano. Goda, Goda pada, nema prekršaja, ne žali se Goda, hita Špeljak naprijed, Latković je kod lopte, Latković i na kraju što će biti i dalje lopta kod Latkovića. Pa onda traži Pasaričeka, no bio je Latković pod prekršajem. Baš kao i Pasariček, jedan od tih rijetkih igrača koji je igrao u drugoj ligi, to jest Supersport prvoj nogometnoj ligi. Aleksa Latković za Rudeš, također vrlo polivalentan, može igrati na poziciji desetke, može igrati i na krilnim pozicijama. Zaista vrlo zahvalan igrač. Grezda, Pasariček, opet Grezda. Dobro prosljeđena lopta dalje, tu je sada Vukmanović, pa onda traži i pronalazi Šehića. Šehić, Goda ispred njega, Šehić protiv Gode, Ćorić. Ubačaju kazneni prostor na drugu stranu prema Karačiću. Karačić, Karačić prolazi Vejgu, Karačić i na kraju lopta za Zlomislića. Može Rijeka odahnuti. Rijeka jako dobro izgleda u gostima od početka sezone. Riječani imaju samo 4 poraza u gostujućim službenim utakmicama i to protiv Hajduka 1-0, protiv Lila 2-1 i dva puta su gubili Riječani protiv Dinama na Maksimiru 2-1 u toj prvoj premijernoj utakmici Željka Sopića na klupi Rijeke i sada proteklog vikenda 1-0. Banda, Hođa. Hođa, ipak neće proći Ćorić. Ćorić, otvara mu se Šekić prema naprijed. Tu je pored njega Ivanović, Ivanović ga ruši, to je prekršaj. Vrlo pametno igra Rudeš u ovom prvom poluvremenu, vrlo disciplinirano. Jasno je i treneru Mladini bilo uoči ove utakmice kako sav fokus zapravo mora ići na obranu. Obrana je ključ u ovakvoj utakmici, a onda jasno i tranzicija, ti protunapadi. Za sada sve vrlo dobro funkcionira iz perspektive Rudeša što se tiče Rijeke. Željko Sopić je rekao nam uoči ove utakmice kako je jako bitan njihov ulazak u ovaj susret. Za sada i dalje 0-0 bez većih prilika. Ćorić izvodi još jednom slobodan udarac, ubačaj je samo do Bande, vraćeno do zadnje linije. Šekić, pogledajte kako visoko stoji zadnja linija Rudeša, skroz na centru Šekić, a onda Karačić, opet se traži Karačić dugom loptom, jako puno tih dugih lopti prema lijevoj strani, usmjereno prema baš Karačiću. Pasariček, dobar ubačaj prema Ćoriću, dobra zamisao, međutim ništa od ove akcije. Rudeš sada stoji vrlo visoko. Izlaze u pressing domaći igrači. Tu je Latković, dolazi lopta do Ivanovića. Vraćeno do Gode, pa onda skroz do Dilavera. Dilaver ide se kroz sredinu. Dobro dodavanje za Hođu koji sada ima višak prostora. Hođa. Grgić. Grgić ubačaje na drugu vratnicu, tamo je Fruk, Fruk ima višak prostora, Fruk ide na udarac i od bloka ide u korner.
Rijeka jasno dominira u posjedu, za sada im to ništa ne znači. Prva zapravo prilika nakon te osme minute i Marićeve šanse ispred Rudešovih vrata. Fruk ubacuje, Fruk ubačaj skroz u srce kaznenog prostora, očistio je to Marković, pa onda Grgić, Grgić ide s distance na udarac i Marković hvata u ruke. Pasariček, ljuti se Marković, nema Pasariček rješenje, mora se ići od traga do Pavlovića. Mrčela, pritišće Marić, Markovića, Marković ništa ne prepušta slučaju, dugo ispucavanje prema naprijed, Pasariček, kako vrlo dobro zna kako je teško ovdje igrati. Zanimljivo, od sadašnjih igrača Rudeša nije vodio nikoga, kao ni Mladina što se igrača Rijeke tiče. Marić, Hođa, Vukmanović vrlo agresivan, požrtvovan, ali na kraju dolazi lopta do Gode. Goda, Goda diže, ide lopta prema Mariću. Ispred njega je Pavlović, dobra reakcija obrambenog igrača Rudeša. Sada opet ide Rudeš prema naprijed. Grezda nije uspio proći Veigu, međutim jako dobra obrambena reakcija Pasaričeka i ovo uklizavanje. Ide Grezda, hita iz drugog plana Karačića, otvara se sada možda višak prostora na lijevoj strani. Uspjeli su to Riječani zatvoriti. Ide Karačić, Karačić jedan na jedan, no odlično ga je Galešić zatvorio i Galešić otklanja opasnost. Biće još jedan aut za Rudeš. Pasariček je to odmah izveo. Marković, pa onda Mrčela. Pasariček, Ćorić. Često danas u dodavanjima baš Pasariček i Ćorić, taj dvojac. Sada je prošla jedna lopta, nije uspio zatvoriti Pavlović. Hita Marić, dolazi mu Hođa iz sredine. Marić i dalje s loptom. Pavlović ispred njega, sada je došao i Ćorić pomoći, pa onda Grgić, Grgić. Lopta u 5 metara i na kraju je to zatvoreno. Ništa od ove prilike Rijeke, a čini se da je bilo i zaleđe. Tako da je i došao do lopte igrač Rijeke. Čini mi se da je tamo Ivanović bio i kojim slučajem pogodio, ne bi ništa bilo od toga pogotka. Gledamo još jednom tu situaciju. Grgić je poslao loptu u kazneni prostor. Ivanović na kraju nije niti došao do nje. Aleksa Latković završio na travnjaku. Aleksa Latković, već sam govorio kako se kvalitetnom i polivalentnom igraču radi. Inače i bivši mladi povremeni reprezentativac Crne Gore. Sve u redu s Latkovićem, zadobio je jedan udarac, pridigao se i nastavlja se igra. Još jedan prekršaj, Špeljak je sada krivac. Banda da je za Dilavera, prošlo je pola sata, već smo u 32. minuti i dalje rezultat 0-0. Vrlo tvrda utakmica, ali vrlo dinamična. Galešić, pa onda Dilaver. Još jednom Galešić, Grgić. Dira je loptu Karačić, bit će aut za Rijeku. Grgić. Banda. Traži Marića, dolazi iz drugog plana i Ivanović. Čini mi se da su zadnjih nekoliko minuta Ivanović i Fruk, to jest vrlo često mijenjaju pozicije. Kad je Rijeka u napadu, Ivanović se vrlo često priključuje sredini terena, iako je krenuo na krilu, a Fruk staje na tu krilnu poziciju. Iako sada opet Ivanović skroz na lijevoj strani. Banda.
Fruk koji je sada došao skroz do svoje polovice. Bio kratko na poziciji zadnjeg veznog, ima ga jasno po cijelom terenu. Ništa neobično za njega, Banda daje za Godu, Goda diže, blokirao je to Latković. Kombinira Rijeka, Ivanović, vraćeno do Bande. Banda, pa onda Šehić zaustavlja to dodavanje. Šehić protiv Ivanovića. Šehić, izašla lopta izvan granice igrališta. Biće aut za Rijeku. Niti godi nije lako nakon te utakmice s Dinamom, ali sezona ide dalje, Rijeka i dalje na prvom mjestu. Dinamo se sada priključio u borbi za vrh i imat ćemo sasvim sigurno vrlo, vrlo napetu završnicu sezone, napet ovaj drugi dio. A poslije poraza najbolje jasno što može doći za igrače poraženog kluba je nova utakmica, odmah prilika da se izbriše taj gorak okus. Biće lopta za Rijeku. Još jedan aut. I opet izvodi tko drugi nego Goda. Ivanović hita napredno, zatvoren je Ivanović, dosta riskantan povratan pas prema Markoviću. Marković je odmah ispucao loptu, pa onda opet Goda. Hođa. To jest ne, to je Marić tamo. Marić je pao, izborio prekršaj. U Rijeku je došao kao posuđeni igrač Monce. Vidjet ćemo što će biti s njim, svakako pojačanje za Rijeku. Spomenuo sam da je bio najbolji strjelac HNL-a. Je nekoliko godina zabivši 20 pogodaka te sezone, baš kao i Mio Caktaš i Čolak. Međutim, Čolak je na kraju dobio tu titulu, osvojio titulu najboljeg strjelca zbog najmanje odigranih minuta. Fruk je završio na travnjaku. A završio je svakako i Vukmanović, tako da će biti lopta za Rudeš. Zadnjih 10 minuta ovog prvog poluvremena. Jasno, plus eventualna sudačka nadoknada i dalje rezultat 0-0. Četvrtfinale Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Utakmica Rudeša i Rijeke. Grezda ide protiv Hođe. Grezda ubacuje u kazneni prostor. Tamo je Banda to blokirao prsima. Ide duga lopta prema Pavloviću. Pavlović glavom ostavlja za Karačića. Karačić odmah šalje dugu loptu naprijed. Tamo je Špeljak. Špeljak u borbi za posjed. Pa Ćorić. Ćorić pada u kaznenom prostoru. Nema govora o prekršaju. Karačić, pa onda Pasariček, Banda, pao je Fruk i to je prekršaj. Nekoliko puta već fauliran Fruk na ovoj utakmici. Radi probleme, pogotovo Vukmanoviću koji nema rješenje za njega. Vrlo neugodan igrač Toni Fruk za svoje protivnike i veliko pojačanje Rijeke prošle sezone. Igrao je jako dobro u dresu Gorice, tada doduše na posudbi. Zapravo ga je Sergej Akirović, sadašnji trener Dinama, doveo u Rijeku. Na njegovu inicijativu je došao. Opet ništa. I dalje vrlo discipliniran Rudeš u zadnjoj liniji. I dalje Rijeka bez prave, one 100%-tne prilike. Doduše i Rudeš nije imao pravu šansu. Jedni i drugi orijentirani uglavnom na obranu. Tako je jednostavno od samog početka. Mrčela vraća do Markovića. Marković šalje loptu prema naprijed. Tamo su Grezda i Karačić, ali tamo je i Veiga.
Ipak se odbila lopta do igrača u plavim dresovima, pa Pasariček traži tamo Špeljaka. Špeljak radi prekršaj u napadu. Karlo Špeljak, zanimljivo, bio je suigrač u mlade reprezentaciji, u 19. reprezentaciji Hrvatske sa Franjom Ivanovićem, a vrlo dobro su funkcionirali zajedno on i Ivanović. Zanimljivo, vodio ih je tada kao izbornik Josip Šimunić, koji je danas obnaša funkciju predsjednika Rudeša. Banda. Dodavanje prema Godi, na kraju ništa od toga. Rudeš Boysi, vrlo glasni danas. Bilo je jasno da će biti dobra podrška navijača na ovoj utakmici. Rudeš želi ostvariti najveći uspjeh u povijesti kluba. Za sada im dobro ide, iako nema pogodaka. Špeljak prema Ćoriću. Zaustavio je to dodavanje Goda. Pa onda vraćeno do Mrčele, pritišće ga Fruk. Ide lopta skroz do Markovića. Vukmanović. Mrčela još jednom. Mrčela, dugo dodavanje prema Špeljaku. I to je bilo zaleđe. Špeljak je bio u nedozvoljenoj poziciji. Još jednom Rijeka kreće s novim napadom. Veiga. Galešić. Fruk. Lijepa kombinacija Riječana, tu je Ivanović, ipak dobro zatvore, dobro drži. Marković hvata loptu u ruke. Karačić, pobjegla mu je lopta izvan granice igrališta. Dilaver. Banda. Galešić. Fruk. Opet Vukmanović na njegovim leđima. Ne da mu disati Vukmanović, ali Fruk je našao rješenje. Veiga ubacuje. Marković hvata loptu ruke. Nakon što su prvih 15 minuta Riječani napadali uglavnom preko desne strane, malo su sada promijenili to i u zadnjih također 15 minuta možemo reći uglavnom sve ide preko lijeve strane. Evo sada opet Veiga bio desno, međutim ništa od velike prilike za Rijeku. Šehić. Mrčela. Fruk i Marić izlaze u pressing. Međutim, ne idu 100%. Lopta prema Grezdi. Veiga je prvi bio na njoj, pa onda Grgić. Banda, lopta za Grgića. Karačić i Ćorić su pokraj njega. Grgić ne može proći, nema prekršaja. Ide Grezda. Grezda prolazi Veigu. Međutim, Veiga se vraća u obranu. I na kraju Hođa je uspio loptu poslati izvan granice igrališta. Gledamo još jednom ovaj prolazak Grgića, vrlo lijepo. Međutim, na kraju je izgubio loptu. Ali svakako to ne umanjuje dobru predstavu i dobru utakmicu za sada Grgićevu, koji je zaista jedan od ponajboljih igrača na terenu. Traži se Špeljak naprijed. Ipak ništa. Čini se da je bio prekršaj, lopta je za Riječane. Špeljak sada izlazi u pritisak, pritišće Zlomislića, tu je i Ćorić. Biće novi aut za goste.
Pavlović, onda Ćorić, Grezda. Marić mu je na leđima, Grezda protiv trojce ipak ne može proći, prevelik je to zalogaj za njega. Karačić izvodi aut. Ubačaju kazneni prostor, pa onda Banda to čisti, otklanja opasnost. Šekić. Lopta prema Ivanoviću, tu je Latković pored njega i bit će lopta na kraju za Riječane. Spomenuo sam da su Rijeka i Rudeš jednom igrali neriješeno. Bilo je to baš na ovom terenu u osmini finala Kupa 2016. Završilo je 3-3. Nakon produžetaka Rijeka je slavila 5-3. Fruk hita po strani. Fruk ubacuje na prvu vratnicu, no dobro je to blokirao. Zaustavio Mrčela. Biće udarac iz kuta za goste. Pomalo i zabrinut Željko Sopić. Bilo bi zanimljivo čuti što će reći svojim igračima u slačionici na poluvremenu koje se bliži. Fruk ubacuje u kazneni prostor na prvu vratnicu. Pada tamo netko od igrača Rijeke. Pada i igrač Rudeša i mora ući odmah liječnička služba. Vega je tu završio na travnjaku, baš kao i Šehić. Vidjet ćemo, vjerujem, još jednom tu situaciju. 45. minuta. Gledamo još jednom što se tu točno dogodilo. Jedan sudar glavama, nije bilo namjere, jasno. I jedan i drugi su išli na loptu i sada im se mora ukazati pomoć. Rudeš je slavio jednom, samo jednom protiv Rijeke i to u KNL-u 2018. opet u Golijadi, baš kao i toj utakmici Kupa koju sam malo prije spomenuo. Bilo je 4-2 za zagrebački klub. Te sezone Rijeka je završila druga, a Rudeš osmi. Ruka Vejge za Šehića. Na kraju ono što je najvažnije, bit će sve u redu i s jednim i s drugim. Ušli smo u sudačku nadoknadu ovog prvog poluvremena, prošlo je već pola minute tog dodatka, još minuta i pol otprilike do kraja prvog dijela. 0-0, Rudeš Rijeka, Galešić, Banda. Za razliku od te dvije golijade koje sam spomenuo i šest pogodaka na obje utakmice, 3-3 i 4-2 između ova dva kluba, danas nije tako. 0-0 i dalje, lopta prema Špeljaku, opet zaleđe. Već nekoliko puta je požurio, bio malo prebrz Karlo Špeljak. Gledamo još jednom tu situaciju. Nastavljena igra. Vega pa Banda. Lopta na stranu do Gode. Goda. Još jednom dobro reagira Latković i uspio je stići ovu loptu u Crnogorac. Nije izašla izvan granice igrališta. Fruk. To jest Ivanović. Pa onda lopta dohođe. Fruk je u sredini. Evo mu lopte. Fruk za Vejgu, barem je to bila ideja. Karačić krade loptu, otvara se prostor za Rudeš, međutim nisu najbolje odreagirali. Vraća se lopta Karačiću u noge, Karačić ispred njega je Galešić koji će mirno to vratiti do Zlomislića. Zlomislić ispucava loptu za kraj prvog poluvremena s kojim svakako može biti Rudeš puno zadovoljniji. U Rudešu četvrtfinale Kupa 0-0 nakon prvih ukupno 47 minuta. Idemo na kratke reklame pa se vraćamo na završnu statistiku prvog dijela. Čekaju se još igrači Rudeša da izađu na travnjak da može početi ovo drugo poluvrijeme četvrtfinala Hrvatskog nogometnog kupa. Gledamo Marka Pjacu na zagrijavanju oči ulaska u igru. U nastavku počeo je ovu utakmicu na klupi i muči ga
jeste mučila ga je navodno manja ozljeda, ali izgleda kako je sve u redu s njim i kako će biti spreman za nastavak ove utakmice. Također, Dejan Petrović ući će u igru. Jasno, Željko Sopić mora mijenjati u nastavku jer Rijeka nije uspjela ostvariti svoj primarni cilj u prvom poluvremenu. Ne treba biti previše mudar i zaključiti da su sasvim sigurno željeli zabiti barem taj jedan pogodak s kojim bi se skinuli određeni teret s leđa i poveli u ovoj utakmici četvrtfinala. Rudeš se jako dobro drži, Rudeš jako dobro stoji u obrani i za sada gledamo jednu napetu utakmicu bez doduše velikih prilika i sa jedne i sa druge strane. Ono što možemo izdvojiti, 7. minuta, udarac Latkovića s distance i obranu Zlomislića. Odmah minutu kasnije Marić je pokušao nakon dodavanja Grgića, obranio je Marković, a u 26. Fruk je pucao u blok i to je zapravo to što se tiče prilika u prvom poluvremenu. Vjerujem i nadam se, vjerujem i vi, poštovani gledatelji, kako će u nastavku utakmica biti nešto sadržajnija. Ono što sam najavio, dakle, Petrović ulazi u igru, a Banda izlazi iz iste. Također u igru će Pijaca i Grgić ide na klupu. Nemoj biti samo dio navijačke statistike. Iskoristi priliku, složi svoj listić i odigraj uživo na Supersport.hr. Igraj i gledaj Supersport Hrvatski nogometni kup uživo. Evo nas, poštovani gledatelji, još jednom slikom u Rudešu. Sve je spremno za početak nastavka četvrtfinalne utakmice Supersport Hrvatskog nogometnog kupa između Rudeša i Rijeke. Kao što vidite, rezultat je 0-0, a ja ću još jednom napomenuti, dakle, što se tiče gostiju, dva nova igrača su na travnjaku, Marko Pijaca i Dejan Petrović, a iz igre su izašli Emanuel Banda i Alen Grgić. Karačić izvodi aut, daje loptu prema Pavloviću, no to čisti gostujuća obrana. Pasariček neće ništa prepustiti slučaju. Pasariček i čalje loptu izvan granice igrališta. Imala je Rijeka tu jednu ozbiljniju priliku preko Marića, osim toga gotovo ništa. Što se tiče Rudeša, također jedna šansa, udarac Latkovića s distance i obrana Zlomislića. Muči se Rijeka na ovom terenu. Spominjao sam i tu utakmicu 2016. kad je završilo 3-3. Na kraju je Rijeka prošla nakon produžetaka. Teško je pobijediti ovdje, ne samo Rijeci, nego i mnogima. U prvom poluvremenu rekao sam kako je Rudeš imao jedno razdoblje od pune 2 godine bez poraza na ovom travnjaku, na ovom stadionu. Od svibnja 2021. i od poraza protiv hrvatskog dragovoljca tada u drugoj HNL od 2-0, pa do svibnja prošle godine i do poraza protiv Solina 1-2. Nakon toga su izgubili od Vukovara 1-2, ali su bez obzira na te poraze ipak završili kao prvoplasirani u Supersport prvoj nogometnoj ligi i ušli u Supersport KNL. Ivanović sada ima prostora. Ivanović je u prilici. Ivanović brani Marković. Ide još jedna prilika. Brani još jedno Marković. Ništa od pogotka za Rijeku. Velika šansa, najbolja prilika do sada na susretu. Marković, junak za sada. Vidjet ćemo tu situaciju sigurno još jedan put. Ispratimo samo ovo. Na kraju je lopta izašla izvan granice igrališta. Ivanović je bio u prilici. Gledamo još jednom. Uspio se riješiti, to jest stvoriti si prostor za udarac. Obranio je Marković. Odbila se lopta u gredu, a onda u nastavku akcije još jedan udarac Riječana. Čini se da je tamo bio baš
Petrović koji je ušao s klupe, nije uspio savladati Markovića, obećavajući početak drugog poluvremena. Hitar udeš na drugoj strani, tu je Pasariček, Šehić dolazi iz drugog plana. Šehić ubacuje u kazneni prostor, hvata to u ruke Zlomislić. To je trebalo Rijeci, ta jedna prilika. Nadali su se jasno pogotku, ali ovo je napredak u odnosu na prvo poluvrijeme. Špeljak hita, ispred njega je Goda, Špeljak i dalje. Dolazi Karačić. Još jednom Špeljak koji je pod prekršajem, ali ipak se izborio. Špeljak i dalje, oštro u 5 metara, korner za Rudeš. Preživio je Rudeš tu prvu ogromnu priliku. 48. minuta je bila, već smo u 49. je već je out na drugoj strani. Ipak ne korner, već ubacivanje sa strane. U svakom slučaju Rudeš nastavlja s napadom. Šekić diže loptu, sada će biti udarac iz kuta. Što se tiče udaraca iz kuta, 4-2 za Rijeku. Ćorić izvodi prekid, Ćorić ubacuje na prvu vratnicu, čisti to obrana Rijeke, pa onda Pjaca, Fruk. Fruk traži opet Ivanovića. Pjaca je na krilu, a zapravo Ivanović i Marić u nastavku dvojac u napadu. Promijenio je malo formaciju Željko Sopić zbog ovih promjena. Petrović vraćeno do Galešića, pa onda Vega. Ivanović. Ivanović na drugu vratnicu, tamo je Marko Pjaca. Pjaca ipak igrao rukom, nema ništa od tog napada. Može Ivanović i u napadu i na desnom krilu. Biće dosta rotacija kod Rijeke i u napadu i u obrani. Ali ono što je za njih najvažnije je da dođu do tog vodećeg zgoditka, onda na kraju i do pobjede. Za sada i dalje 0-0, 50 i prva minuta. Marković vraća loptu u igru. Pjaca. Lopta za Fruka. Fruk ide po lijevoj strani. Mrčela ispred njega. Fruk povratna za Ivanovića. Ivanović na kraju ukradena lopta. Dobra reakcija Karačića. Ćorić daje baš do Karačića koji je brz, hita prema naprijed. A onda Grezda. Bio je pod prekršajem Grezda. Pasariček. Vukmanović. Još jednom Vukmanović. Latković ispred njega, no i Ćorić mu je tu na lijevoj strani. Vidio ga je Vukmanović. Ćorić diže prema Špeljaku. Kazneni prostor. Vukmanović dolazi na odbijenu loptu. Vukmanović i na kraju ide to pokraj gola daleko od vrata. Poluprilika za Rudeš. Ništa od ovog udarca nije dobro zahvatio loptu. Vukmanović koji je vrlo aktivan u sredini terena. Pogotovo što se obrambenog dijela igre tiče. Nije dao disati Fruku u prvom poluvremenu. Vidjet ćemo kako će nastaviti, kako će igrati u nastavku. Zlomislić pa Dilaver. Pjaca radi prekršaj. Latković je završio na travnjaku. Da, ipak Ivanović na desnom krilu, Pjaca, dakle lijevo. Marić je ostao u špici. Vezni red također malo promijenjen. S Petrovićem koji je ušao u igru. Ostalo sve kao i u prvom poluvremenu. Sjeo je Sopić na klupu, nešto što ne viđamo baš prečesto. Zamišljeno lice Željka Sopića. Nije mu sve jedno, sasvim sigurno.
Pao je Ćorić, traže igrači Rudeša prekršaj, nisu ga dobili. Fruk prema Mariću, pa onda Pavlović to čisti. Šalje prema Špeljaku loptu, jedno ispucavanje, vraćeno do Pavlovića na glavu. Karačić, Grezda. Grezda prolazi svojeg čuvara, Grezda i dalje. Bio je ovo start na loptu, pokazuje duet Strukan, lopta je za Rijeku. Prvi žuti karton danas na utakmici, dobio ga je Aleksa Latković. Dosta korektna utakmica, tek prvi žuti karton, a već smo u 54. minuti. Gledamo još jednom što se tu dogodilo. Da, povukao je za dres Ivanovića Latković, sve je čisto. Gledamo još jednom ovu situaciju, pad Grezde. I tu je također sve čisto. Dilaver. Marković, a Hođa, Špeljak. Špeljak se poskliznuo i otišla mu je lopta, pobjegla izvan granice igrališta. Goda će izvesti aut. Pjaca. Lopta prema Mariću. U tom prošlom međusobnom ogledu Rijeke Rudeša na Rujevici blistao je Marko Pjaca kao i Franjo Ivanović. Franjo Ivanović zabio u toj utakmici dva pogotka, Marko Pjaca jedan, ali jedan itekako lijep, fantastičan, jedno primanje lopte i onda fenomenalna završnica. Bio je to gol za 3-0 i tim pogotkom Rijeka je zapravo riješila tu utakmicu i okončala prvi dio sezone jednom fantastičnom pobjedom. Danas ni približno nije tako lagano kao u toj utakmici za Rijeku. Ali ponovit ću još jednom, Kup je specifično natjecanje. Visoko stoji zadnja linija Rijeke, Galešić za Vejgu, pa onda traži se naprijed Ivanović. Pored njega je Karačić. Grezda se također priključio. Vejga. Goda. Ide Goda protiv Latkovića, Goda i dalje s loptom, Goda je prošao Latkovića, vrlo lijepo i dalje Goda, povratna za Fruka, Fruk puca i brani to Marković. Još jedna prilika za Rijeku, još jedna prilika za goste, još jedna obrana fantastičnog, mogu sada već reći, Markovića. Ništa neobično za njega, da ne brani tako dobro, vjerujem da bi situacija na ljestvici u Supersport KNL-u za Rudeš bila još gora, zaista imao fantastičnih obrana i u tim nekim porazima svoje momčadi. Ubačaju 5 metara, čisti Marković. Vejga izvodi aut. Ivanović. Bori se Ivanović, međutim oduzeta lopta. I dalje traje ta borba za posjed. Ipak Rudeš kreće u napad i bit će aut za domaćine. Dilaver, Pagoda, Pjaca. Vratio se Pjaca skroz od traga, dao loptu za Galešića. Dilaver, lopta za Pjacu, između linija.
Vraća Mrčela do Markovića i na kraju Marković pod pritiskom to ispucava izvan granice igrališta. Nije htio riskirati golman Rudeša. Goda. Marić prema Pjaci. Vukmanović, pa onda Petrović, pa Sariće ga stišće. Došla je lopta do Veige. Veiga. Dobro ubacivanje na drugu, tu je Marić koji puca u blok. Sada pritisak Rijeke, nešto što smo očekivali zapravo od samog početka. Baš jako su pritisnuli Riječani u nastavku. Imali te dvije velike prilike. Tri udarca, tri fantastične intervencije Markovića. Gledamo baš tu zadnju i taj udarac Fruka izvadio iz rašlji ovu loptu Marković. Fantastična obrana. Nema prekršaja, Petrović šalje loptu prema Ivanoviću. Pavlović vraća do Markovića. Izašla je lopta izvan granice igrališta. Odmah je to izvedeno. Ne gubi Rijeka vrijeme. Veiga. Onda Marić povratno za Ivanovića. Ivanović, Latković uzima loptu, krade loptu i zabio se tu Latković u suca Duje Strukana. Zaustavljena igra. Potpuno drugačija situacija, potpuno drugačiji rezultati u kupu što se ove dvije momčadi tiče. Potpuno logično. Rijeka lovi svoj sedmi naslov u hrvatskom nogometnom kupu od sezone 13-14 do ove sezone. Dakle, punih 10 godina Rijeka je svake sezone igrala minimalno polufinale, izuzevši prošlu sezonu kada su iznenađujuće ispali od Bijelog brda. Promjena kod Rudeša, i to ne jedna, već dvije. Izašao je Ante Ćorić, također i Grezda. A ušao igru s brojem 19 Fran Topić i s brojem 25 Jan Doležal. Rekao sam u prvom poluvremenu, nema Topića, nema ga jasno u prvih 11, ali tu je on na klupi. Imao tu veliku šansu na Rujevici u prosincu. Kako bi danas negdje bio sretan kada bi mu se opet ukazala jedna i kada bi uspio realizirati, a i zabio je ove sezone već Riječanima. Baš je on bio strijelac tog 1. listopada, Topić, u utakmici protiv Rijeke i u tom porazu u Krančevićevoj ulici od 2-1. Ivanović. Ivanović je protiv Doležala, šalje loptu u kazneni prostor Ivanović, međutim to je očišćeno. Ušli smo i u zadnjih pola sata. Spomenuo sam te dobre rezultate u zadnjih 10 godina Rijeke u kupu. Što se Rudeša tiče, oni su prošle sezone ispali u četvrtfinalu, baš u ovoj fazi natjecanja protiv Slaven Belupa. Izgubili su tu utakmicu 2-0, ali imali su svoje prilike u tom susretu. I sigurno žele taj plasman, jako žele taj plasman u polufinale, kojim bi zapravo ostvarili najveći uspjeh u klubskoj povijesti. Rijeka puno konkretnija prema naprijed u nastavku. Evo možda nove prilike. Povratna lopta, udarac ide preko gola. Dobra prilika za goste, još jedna velika šansa, ovoga puta Marković nije morao intervenirati, Marić je pucao preko vrata. Topić u borbi s Godom, na kraju je izborio prekršaj. Ipak nije uspio primiriti loptu, pa onda Šehić, Vukmanović, pa Sariček.
Pavlović. Lopta prema Doležalu, ipak dolazi do Vukmanovića. Šehić. Topić. Uspio se Topić dobro riješiti. Goden je napravio prekršaj, međutim naknadno je oduzeta lopta. Sada prekršaj nad Marićem. Još jedna zamjena kod Rijeke, ide iz igre Ivanović, a u igru ulazi Bogojević. Ivanović također danas vrlo aktivan, no i vrlo dobro zatvoren, nije uspio pogoditi, imao je i tu veliku priliku na početku nastavka u 48. minuti, ali zaustavio ga je Marković fantastičnom obranom. Lopta prema naprijed, dobra lopta Fruka, međutim zaustavljeno, pa Špeljak. Dobra reakcija Hođe, nastavljen napad Rijeke. Rijeka praktički cijelo drugo poluvrijeme, zadnja linija Rijeke stoji na centru, vrlo visoko podignuta zadnja linija Rijeke, jasna je namjera, traži se sada već očajnički pogodak. Pjaca, voda. Ubačaj u kazneni prostor, čisti to Pavlović, pa je onda tu i Vukmanović. Pokušao je Veiga odmah iz prve iz voleja opaliti, međutim nije uspio. Hođa, Veiga, Goda, Fruk, Dilaver. Pogledajte gdje je Dilaver. Hođa, Pasariček. Pasariček pada, to će biti prekršaj. Veiga. Hođa. Vraćeno skroz do zadnje linije. Opet Veiga. Veiga pada na travnjak. Nema prekršaja. Latković hita naprijed. Latković uspio se otarasiti svojih čuvara. Daje za Topića. Dolazimo iz drugog plana. Šehić zatvara ga Goda. Glasni cijelo vrijeme Rudeš Bojsi. Moram sam sebe ispraviti. Rekao sam u prvom poluvremenu da je puna ova tribina. Nije puna, pun je ovaj dio gdje su Rudeš Bojsi. Međutim, Armada je odvojena na drugom dijelu. Vukmanović puca prizemno. Puca u blok, pa Pasariček pored gola. Evo i Rudeša u drugom poluvremenu. 66. Istek 66. minute. Pasariček s distance pored vrata. Gledamo još jednom tu situaciju, sve je počelo od Topića, onda Vukmanović je pucao blok i na odbijenoj lopti je bio Pacariček koji šalje loptu pored gola. Pritisak sada Rudeša, izašli su pressing domaći igrači, Rijeka ne može izaći s loptom sa svoje polovice, Šekić i na kraju će biti ipak aut za Rijeku. Vrlo dobar u dresu Rudeša Aleksa Latković. Ljesak jasno i njegovih navijača. A u igru ulazi s brojem 14 Petković. Udarac pored gola. Dodavanje na drugu stranu. Bogojević, pa onda Petrović. Veiga daje naprijed za Bogojevića. Bogojević, ispred njega je Petković. Traži se Pjaca na drugoj vratnici. Pjaca. Dilaver.
Vukmanović. Dilaver i na kraju od njega lopta odlazi u aut. Sve zabrinuti Željko Sopić na klupi Rijeke. Vjerujem kako se nije nadao ovakvom razvoju situacije. Međutim, Rudež danas vrlo, vrlo dobar, vrlo discipliniran. Rekao je Davor Mladina, poslat ćemo sve najjače snage na teren i nadamo se iznenađenju. Želimo proći u kupu. I dalje 0-0, a mi ulazimo u zadnjih nešto malo više od 20 minuta. Ulazimo u 70. minutu ove utakmice. Krade loptu Karačić. Karačić pada na travnjak, još jedan prekršaj. Ima Rijeka 6 naslova u kupu, a prvi kup osvojili su 2005. Zanimljivo, na putu do tog trofeja slavili su baš u Rudešu na ovom terenu s visokih 1-4 u 16. finala. Imaju dakle tu Riječani već jednu pobjedu i to vrlo uvjerljivu. Topić ubacuje, osim tog remija jasno 2016. i na kraju prolaska Rijeke nakon produžetaka, ništa od ovog slobodnog udarca. Već ide protunapad Rijeke, evo možda prilike, međutim malo prejak pas za Petrovića koji je došao iz drugoga plana skroz naprijed, a Marković je još jednom vrlo miran, staložen i uhvatio je loptu u ruke. Topić, Šehić, lopta za Rijeku. Jedno ispucavanje, završila lopta na krovu tribine Blaženog Alojzija Stepinca. Idemo dalje s utakmicom. Još jedan aut, opet Goda to izvodi. Pjaca. Biće još jedno ubacivanje sa strane za goste. Pjaca još nije uspio doći do prilike u drugom poluvremenu. Ušao za one koji su se možda tek sada uključili na početku nastavka. Fruk. Fruk ipak izgleda napravio prekršaj u napadu. Ljuti se Toni Fruk. Zaustavio igru Duje Strukan i bit će lopta za Rudeš. Vidjeli ste još jednom tu situaciju. Marković loptu šalje na lijevu stranu, pa onda se traži naprijed skroz Karlo Špeljak. Obećavajuće je počelo drugo poluvrijeme, ali zapravo dosta slično kao i prvo. Vidjeli smo te tri prilike Rijeke, jedan udarac distance Rudeša i zapravo ništa osim toga. I dalje vrlo čvrsta utakmica. Pavlović šalje loptu prema naprijed. Tamo su bili Galešić kod Rijeke s brojem 5 i s brojem 14 Vinko Petković. Kod Rudeša jasno. Još jedan aut. Veiga ovoga puta izvođač. Kao i uvijek na toj strani, pa Pjaca. Fruk. Odlično je primirio loptu Fruk, još jednom je pod prekršajem, a sada će požutiti i Šehić. Žuti karton za Šehića. Drugi danas na utakmici nakon Latkovića. Zaista jako puno prekršaja nad Tonijem Frukom danas. Dosta toga je pretrpio veznjak Rijeke. Evo u kadru i pripadnike Armade koji su također glasni, a ulazi u igru Obregon.
Marić je izašao iz igre, Obregon ušao na travnjak. Obregon odmah ostavlja petom loptu za Fruka tamo naprijed, pa onda očišćeno nastavlja se napad Rijeke. Topić, pritisak Pjace, pritisak Fruka. Dilaver, cijelo drugo poluvrijeme Dilaver jako visoko. Goda, Pjaca i dalje protiv Šehića. Pjaca ga je nadmudrio, ubacuje na drugu vratnicu. Prilika za Bogojevića i na kraju bit će što? Bit će udarac iz kuta za goste. Zadatak za Tonija Fruka, 75. minuta. Ući ćemo u zadnjih 15 minuta ovog susreta četvrtfinala Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. 0-0, Rudeš Rijeka. Sve smo bliže produžecima. Rijeka ima korner. Ima se još puno za igrati. 6-2 udarcima iz kuta. Ubačaju kazneni prostor. Hođa iz voleja. Hvata to Marković. Goda. Dilaver, pa Galešić. Još jednom Dilaver. Pjaca. Fruk, dobro podvaljivanje, odlično podvaljivanje za Petrovića, no međutim stvorio se ispred njega Pavlović. Još jedan udarac iz kuta za Rijeku. Bodri svoju momčad Pavlović, koji ima iskustva i u prvoj francuskoj ligi, igrao je lige petice, dresu Anžera. Fruk ipak nije došao do lopte. Fruk, pa sada jedno ispucavanje prema Špeljaku. Ostao je Dilaver kao osigurač skroz od traga, opet Špeljak. Kombinira Rudeš. Doležal. Bogojević mu je na leđima. Dalje traje napad Rudeša, udarac s distance, iskosa i uhvatio loptu u ruke Zlomislić. Pucao je Inko Petković. Hita Pjaca naprijed, Šehić opet pored njega. Gledamo taj dvoboj već nekoliko napada Rijeke. Pjaca i dalje protiv dvojice. Treba pohvaliti fantastičnu igru u obrani Frana Topića, koji je zapravo napadač. Jako dobro to izgleda od kad je ušao u igru Topić. Sada se zaredalo nekoliko tih udaraca iz kuta za Riječane. Opet korner za goste. Fruk ubacuje. Marković intervencija, traže Riječani kazneni udarac, neće ga dobiti. Prilika možda za Rudeš odmah na drugoj strani. Ipak je zaustavljena igra. Vidjet ćemo sada još jednom tu situaciju. Ubacio je Fruk, lopta u 5 metara, Marković čisti, tu je bio Pasariček. Godina leđima, duje struka nije procijenio kako nema kaznenog udarca, no ima slobodnog udarca. Radeljić ulazi u igru. Jasno, može pripomoći itekako u skoku Radeljić. Možda baš sada. Dobra pozicija za ubačaj u kazneni prostor. Zanimljivo pozicioniran živi zid, tri živa zida zapravo, dva Rijeke, jedan Rudeša, udarac i kakav pogodak! Kakav gol Rijeke, Galešić 1-0, fantastičan gol Galešića za vodstvo Riječana, fenomenalan pogodak i Rijeka vodi.
kad već nije išlo iz igre, Jestić prekida, Sopić slavi, slavi Armada. Iznenadio je ovaj udarac Markovića. Očito je urodio plodom taj živi zid, ta dva živa zida Rijeke, koji su dekoncentrirali očito vratara Rudeša. Jedna bombetina, očekivao se možda ubačaj, ali išao je na udarac Galešić i fantastično pogodio za 0-1. Gledamo još jednom od grede, ništa tu ne može Marković, koji je imao nekoliko odličnih intervencija, i Galešić dovodi Riječane u vodstvo. Fantastičan gol. Lakše se sada diše sigurno na klupi Rijeke, lakše diše Željko Sopić nakon ovog gola, ali nije gotovo. Ne bih se čudio da sada nakon toliko obrane, praktički cijelu utakmicu fokusirani na obranu igrači Rudeša, da sada krenu u napad. Nemaju sada što izgubiti. Isto im je izgubiti 1 ili 2 ili 3-0. Moraju tražiti taj izjednačujući zgoditak. Rijeka treba izdržati. Pavlović. Lopta prema Doležalu, tu je Vukmanović. Šehić. Šehić diže u kazneni prostor, dolazi lopta do Doležala. Doležal vraća skroz do Vukmanovića, pa onda leše lopta oko 16 terca Rijeke, ide Špeljak na nju, ipak ispucavanje prema napred Riječana. Tu je Obregon, ali pored njega je i Pavlović. Obregon je uspio primiriti loptu. Topić. Topić protiv dvojice. Topić, prolazi lopta do Špeljaka. Špeljak, može li Špeljak proći? Ipak ne. Svjež je Radeljić i uspije zaustaviti Špeljaka. Stišće Rudeš, Vukmanović za Topića. Nema prolaska. Još jedno ispucavanje, da, upravo ono o čemu sam govorio. Rudeš je sada bacio sve karte u napad, a to naravno ostavlja prostor za Rijeku. Fruk šalje prema loptu prema desnoj strani. Tamo je bio s brojem 30 Bruno Bogojević, a već Rudeš hita. Opet se traži Špeljak naprijed. Ništa od tog dodavanja, bit će aut za domaćine. ...2005., 2006., 2014. pa onda sezone 16-17, 18-19. 19-20, sve su to sezone u kojima je Rijeka osvajala Hrvatski nogometni kup. Ako danas uspiju pobijediti i zadržati ovu prednost, nastavit će se napad na sedmu titulu. Pasariček će izvesti ovaj slobodan udarac. Davor Mladina, treba ga pohvaliti, njega i njegovu momčad, bez obzira na ovaj primljeni pogodak. Dobro su se držali do 79. ali protiv onakvog udarca ne može se ništa. Zaista još jednom svaka čast Niki Galešiću, koji je fantastično neobranjivo pogodio iz slobodnog udarca. Gledamo pogodak, još jedno, vidjeli ste i prekršaj prije toga i onda ovu proslavu vratara Rijeke, proslavu jasno svih igrača, ogroman teret s leđa je pao Riječanima svakako nakon tog pogotka. Pasariček je probao loptu proslijediti naprijed, Obregon, pa onda šansa za Rijeku, tamo je Petrović,
Petrović i to je prekršaj u napadu. Biće lopta za Rudeš. Rudešu se sada žuri, žele odmah krenuti sa novim napadom. Mrčela. Točno 30 prekršaja, 16 Riječana i 14 Rudeša. Špeljak uspio je primiriti loptu. Špeljak, međutim, došao je Veiga i izbio loptu izvan granice igrališta. Još jedan aut za domaćine, još jedna promjena kod domaćina. Izlazi Špeljak koji se zaista potrošio danas, a u igru će s brojem 20 Roko Brajković. Također još jedna promjena. Šehić ide iz igre, a Abu Bakar ulazi. Još dvije promjene, dakle Šehić i Špeljak napustili su travnjak, a Abu Bakar i Brajković su u igri. 85. minuta. Rudeš traži izjednačenje u četvrtfinalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Podsjećam još jednom, Galešić je zabio taj fantastičan pogodak iz slobodnjaka u 79. Bogojević, ipak ništa od tog dodavanja. Još jedan aut za Rudeš. Topić to izvodi. Nema slobodnog igrača. Obregon. Obregon pritišće ga Pasariće kojemu je na leđima. Obregon dolaze iz drugog plana i ostali igrači u bijelim dresovima. Petrović. Ispred njega je Topić. Petrović vraća do Veige. Doležala je pored njega. Vraćeno skroz do Radeljića. Nudi mu se Goda, međutim ide ipak na desnu stranu Radeljić. Traži se Veiga naprijed i pronađen je. Veiga lijepo prima loptu. Topić ispred njega, tu je i Pasariček. Bogojević ubacuje oštro na Obregona. Obregon ipak samo u blok. Vidjeli smo jučer jednu fantastičnu napetu utakmicu Lokomotive i Osijeka u Kranjčevićevoj. Imao je Osijek puno prilika da dođe do izjednačenja, taj i na kraju kazneni udarac Mijereza koji je obranio Šubarić, fantastični Šubarić, i završilo je na kraju 1-0 za Lokomotivu koja je ušla u polufinale. Veliki rezultat za njih. Danas isti rezultat, barem za sada, ovoga puta za goste. Veiga. Jasno, što više sada Riječani drže loptu u svojem posjedu, to mogu biti mirniji i to bolje za njih. Treba sakriti pod navodnicima loptu Rudešu koji sasvim sigurno želi taj izjednačujući pogodak. Odlična lopta prema naprijed, tamo je Bogojević, lopta za Obregona, Obregon je u prilici i to je blokirao Abu Bakar. Obregon je završio na travnjaku, nema zaustavljena igre. Ide Rudeš u napad. Duga lopta prema Brajkoviću. Galešić je to zaustavio, a sada će se očito morati ipak ukazati pomoć Obregonu. Gledamo još jednom tu situaciju. U zadnji trenutak je uletio Abu Bakar u blok i uspio zaustaviti Obregona. Obregona koji je ove godine, ove kalendarske godine, zabio već dva pogotka. Onaj fantastičan na Poljudu protiv Hajduka, to je tri pogotka, jedan protiv Hajduka i dva protiv Gorice. Brajković ne može proći svojeg čuvara, zaustavio ga je tamo Veiga. Nema prekršaja, Pasariček. Mrčela, Topić. Out za momčad Rijeke će biti.
Prošle sezone Riječani su bili šokirani tim porazom protiv Bijelog Brda u osmini finala. Sada su na korak ponovno do polufinala. Se osjećaju već kao kod kuće, toliko puta su igrali polufinale kupa. Pjaca. Povratna lopta za Markovića. Hita Obregon naprijed, pao je Marković. Bio je pod pritiskom, bit će opet lopta za Rijeku. Ulazimo u 90. minutu. Rudeš se dobro branio, ali Rudeš je zapravo bez jedne prave velike prilike na ovoj utakmici. Tu treba svakako pohvaliti Riječane. I to pokazuje koliko zapravo Rudeš nije bio orijentiran na napad, već isključivo na obranu. I sve bi za njih bilo dobro da se nije ukazao Galešić i njegova bombetina. Karačić. Fruk ga pritišće. Karačić se bori. Lopta za Rudeš. Slobodan udarac. Ide sada većina igrača u plavim dresovima prema naprijed. Traži se doležal ovom dugom loptom, no prejaka je to lopta. Prejako dodavanje. I bit će lopta za vratara Rijeke. Još 3 minute će se igrati. Nije bilo puno prekida, puno zaustavljanja igre. Još 3 minute nade za Rudeš da nešto može napraviti u ovoj utakmici. Još 3 minute iščekivanja za Rijeku. Strepnje, može li zadržati ovih 1-0, dosta mirno igra Rijeka nakon tog pogotka. Kao što sam i rekao, pao im je teret s leđa. Imaju težak raspored nakon ove utakmice. Kod kuće protiv Varaždina, onda opet na Rujevici protiv Osijeka u kolu. Nakon toga će igrati, što se Rudeša tiče, 2 utakmice u Kranjčevićevoj im slijede. Protiv Gorice kao domaćini, protiv Lokomotive kao gostujuća momčad. Radeljić čisti, pa onda Petrović. Vukmanović daje na stranu. Karačić protiv dvojice. Karačić je pao, nema prekršaja. Vukmanović uzima loptu. Pasariček vanjskom, traži Topića i pronašao ga je Topić. Topić i dalje ide protiv svojih čuvara. Topić ubacuje na prvu vratnicu. Hvata to Zlomislić u ruke. 92. minuta. Otvorilo se malo prostora za možda prvu priliku Rudeša, ali ipak na kraju ništa od toga, ništa od ozbiljnijeg udarca, samo ubačaj koji je Zlomislić lakoćom uhvatio u naručje. Abubakar, Karačić, propustio je ovu loptu Karačić, pa onda Brajković dolazi brzo iz drugog plana, vraćeno za Karačića, pritišće ga Pjaca, Marković, ide Marković na ispucavanje. Rekao je Željko Sopić u oči ove utakmice, najvažnija je pobjeda i prolaz dalje, drugo me ne zanima, mislim da ga ne zanima niti rezultat. Biće on sasvim sigurno zadovoljan i s ovih 1-0. Zadnja minuta utakmice, možda zadnja prilika za Rudeš. Jedna duga lopta prema naprijed, Pavlović je došao skroz naprijed na gostujuću polovicu i sada jedna lopta u ništa, izvan granice igrališta. Još malo prilike za Rijeku da pod navodnicima ukrade koju sekundu. Niže mrčela Fruka. Još pola minute. Veiga. Ispucavanje prema naprijed. Abubakar. Karačić. Utisak Fruka na njega i Obregona također. Marković, zadnjih desetak sekundi. Odličan pritisak Fruka koji je ukrao loptu. Fruk daje za Obregona. Obregon ne može proći Karačića. Nema prekršaja. Vidjet ćemo hoće li Struka napustiti još ovaj napad Rudeša. Neće. Gotovo je. Rijeka ide u polufinale Hrvatskog nogometnog kupa. Rudeš je pružio dobar otpor, ali utakmicu je odlučio fantastičan udarac Nike Galešića pod gredu i Slobodnjaka. I na kraju Rijeka slavi u Rudešu 1-0.
Idemo na kratke reklame, pa se vraćamo na završnu statistiku ovog dvoboja.